ljubavne pjesme Zorana Tomca. Ja većinu svojih pjesama imam ljubavnih. I recitale poznatih svjetskih pjesnika kao i autorske zapise članova klubova liječenih alkoholičara i korisnika doma za starije i nemoćne obilježeno je još jedno Valentinovo. Večeras, ja mislim da je ovo već negdje oko 10. puta kako se sastajemo povodom Valentinova, da ga obilježimo. Pjesnici iz klubova liječenih alkoholičara učestvuju u tome i evo moja malenkost sa svojim pjesmama i sa pjesmama koje su ljubavnog stiha ovako, a ja sam sada za ovaj puta malo pripremio starije one iz 70. i 80. godina. Ove godine, kao u ostalom već i unatrag nekoliko godina, smo u našu ovu organizaciju ove večeri uključili i stanare doma za starije i nemoćne osobe gdje mi redovno svake srijede održavamo i sastanke kluba. Zajedno sudjeluju u programu posvećenom poeziji, pjesmi i recitalima, a zajednička poveznica im je ljubav. Posebno se taj dan iščekuje u Brodskom domu za starije. Njima jako puno znači svaka proslava u domu, pa tako i ova. Ovo je već postalo tradicionalno. Tu su uvijek i gosti, ovoga puta Silvio Stilinović iz Satiričkog kazališta mladih. Glazbeno-ljubavni recital tek je dio planiranih godišnjih programa u organizaciji Županijske zajednice klubova liječenih alkoholičara. Osnovna misija im je unapređenje mentalnog zdravlja i prevencija alkoholizma. Upravo rad u ovakvim zajednicama i kroz međusobnu podršku pokazao se kao najuspješniji u liječenju alkoholizma i trajnoj apstinenciji. Ljubav uvijek pomaže svakome čovjeku, svakom živom biću ljubav je potrebna. Tako i u liječenju ovisnika, evo ja se bavim prvenstveno liječenjem ovisnika o alkoholu, pomaže ljubav njegovih najbližih, njegovih ukućana, pomaže ljubav bliskih prijatelja. Ljubav liječi i ne poznaje granice, geografske, vjerske, rasne, pa tako ni dobne. Prava ljubav koju ste vi iskusili, što je to? To je predivno, nešto samo, ne samo mnogi cijeni to. Ljubav, bez ljubavi nema ni života, ljubav je izvor života. Veliko razumijevanje i se zove ljubav, a ništa ljubav, ljubav što se samo ljubi, što nije ljubav. Ima li ljubavi u domu? Ljubav ne prestaje kad se navrši, ne znam, 70. Ne prestaje, ovdje se ljubav rađa, iznova. I zato od ljubavi ne treba odustajati, a današnje Valentinovo baš je dobra prilika da se na to podsjetite. Čekaj, i kad čekanje dojavi svakome koji čeka.